U ovoj epizodi emisije Našim krajem za vas smo pripremili sljedeće teme. Saznite kakve posljedice na proračun općine Brdovec ostavlja pandemija koronavirusa. Otkrite zašto je Bistra angažirala studente da se voze u ZET-ovim autobusima, te koji se još projekti provode na području općine. Provjerite kako napreduju radovi na kapitalnim infrastrukturnim projektima u općini Marija Gorica. Općina Dubravica započinje projekt proširenja i uređenja groblja u Rozgi. Proračun općine Brdovec za 2021. godinu iznosit će 72 milijuna kuna. Radi se o iznosu u koji su uključeni projekti koji bi se u idućoj godini trebali financirati kroz europske fondove. Realni proračun općine za narednu godinu naravno je manji. Naši troškovi su u biti takvi da proračun možemo one osnovne stvari rješavati. Prije svega to je, kao što sam i govorio, vrtić, djeca i sve ono što je vezano uz djecu, to je nekakvih 13 milijuna kuna ukupno, znači vrtić, škole i sve ostale subvencije. A onda vam relativno malo ostaje za projekt. I evo, tu smo, pripremamo u stvari naš proračun i sve naše službe su dobile zadatak da radimo projekte, građevinske dozvole, sve ono što bi trebalo omogućiti bolji standard i bolje uvjete življenja na našem području uz pomoć europskih fondova. Ohrabruje činjenica kako posljedice pandemije koronavirusa ipak nisu toliko dramatično utjecale na punjenje proračuna kako se to na početku bilo očekivalo. Koliko je djelovalo stvarno na ljude ova COVID kriza, na sve nas u stvari psihološki, to ćemo tek vjerojatno znati. Kad se tiče financija općine Brdovec, ja bih rekao da smo zadovoljni s obzirom na okruženje. Ja znam da neki gradovi i općine imaju stvarno dosta velikih problema kad se tiče financiranja. Mi nemamo problema zbog toga što smo na vrijeme krenuli. U petom, šestom mjesecu smo počeli rezati sve ono što se stvarno nužno mora rezati. Nažalost, neke investicije koje smo htjeli raditi, to smo smanjili na minimum i mi ćemo ovu godinu stvarno završiti, ja bih rekao, onako. Dobro, vratit ćemo kratkoročni kredit koji smo prošle godine uzeli, nećemo uzimati novi, nije nam potreban, nemamo drugih zaduženja osim HBOR-a za javnu rasvjetu koji u stvari otplaćujemo sa uštedom, a veća nam je ušteda od rate. Dobrim raspolaganjem općinskih financija tijekom ove zahtjevne godine, općina Brdovec osigurala je sredstva za ovogodišnju isplatu božićnica za umirovljenike i nezaposlene osobe starije od 65 godina u iznosu od 100 kuna. S prijašnjih 1.700.000 ZET je povećao subvenciju za općinu Bistra na 3.400.000 kuna. U ovim COVID vremenima velik je to udar na proračun općine Bistra koja je odlučila istražiti kada ima najmanje putnika. Angažirali smo studente, brojat ćemo putnike na našim linijama i morat ćemo reducirati broj polazaka iz Bistre i iz Zagreba upravo zato da bi uštedili jedan dio ove subvencije. Subvencija ide po odvoženom kilometru. Znači, ako smanjimo godišnju kilometražu koju ZET napravi na području općine Bistra, smanjit će se i subvencija. Mnogi Bistrani rade kao vozači u ZET-u, pa su i od njih prikupljene informacije. Ili da je žalosno da voze se 2-3 čovjeka na nekim linijama, da su stvarno nepopunjene. Naravno, odmah velim Bistranima, prije svega, da nećemo dirati linije koje su u špicama, znači za odlazak i dolazak s posla, za odlazak u školu, na fakultete, to će ostati linije koje nećemo dirati. Ali sigurno onu neku liniju u 4 sata popodne prema Zagrebu, tu ćemo ukinuti jer smo, iz iskustva znamo da se na njoj ne vozi jedan ili dvoje ljudi. Trenutno je u procesu odabir studenata koji će se angažirati na ovom poslu te slaganje rasporeda. U procesu je prva faza izgradnje oborinske odvodnje u Stubičkoj ulici. I do kraja godine bi trebalo biti završena ta prva faza, znači zatvaranje graba, postavljanje cijevi, postavljanje priključaka oborinske odvodnje na tu cijev. Vrijednost radova ove godine bi bila cirka 1.200.000 kuna. Jedan projekt koji su prijavili na natječaj EU fondova im je odbijen, dok se za drugi čeka odgovor. To smo prijavili, to je naša biciklistička staza i staza, odnosno zeleni put putevima težaka, kako smo to službeno nazvali.
Projekt je prijavljen 29.9. na mjeru 852 uspostava i uređenje povučnih staza vidikovaca i ostale manje infrastrukture. To je iz programa ruralnog razvoja RH 2014-2020. Evo, prijavili smo i čekamo odluku. Kuda bi prolazio? Prolazio bi, znači, krenulo, put kreće u biti sa granice Jakovlja, Bistrani znaju, iz Suhodola, kak mi velimo, po obroncima okolnih brda, znači na samom rubu šume i polja, s naglaskom da je cijelo vrijeme, osim kad smo naravno u šumi, je pogled na Sljeme i na kompletnu Bistransku dolinu. I projekt, u biti, taj put završava u kamenolomu u Gornjoj Bistri. Spominjali smo prošli put da imamo projekt prenamjena prostorija sportskog centra u multifunkcionalnu fitness dvoranu. Nažalost, moramo reći da smo odbijeni, pa prema tome to za sada dalje ne ide. Zato za sad sve ide prema planovima. Što se tiče projekta obnove stare škole, to je s budućeg ekomuzeja. To je isto u postupku administrativne provjere. Sve ide dobrim tokom, šalju nam upite, mi šaljemo objašnjenja i od projektanata i od svih ostalih službi, tako da sve kako treba. Do 1. prosinca odabrat će se izvođač radova za izgradnju reciklažnog dvorišta vrijednog 4,5 milijuna kuna, koje se s nestrpljenjem čeka jer zeleni otoci sve više postaju problem. Postavili smo i kamere, pokušavamo to kazniti, ali to je nešto nevjerojatnoga. Utorkom se očisti, znači komunalno Zaprešić očisti zelene otoke, u srijedu su već zatrpani do kraja. Ne znamo ko su, pokušavamo to uloviti, evo dali smo na provjeru neke registracije da dobijemo povratnu informaciju i od policije. Ja se nadam da kad se to reciklažno dvorište otvori sljedeće godine, da budemo jednostavno zatvorili i te zelene otoke, jer ovo više stvarno nema smisla, jer ljudi nemaju nikakvih granica. Završene su prijave za projekt zapošljavanja žena za Želi. Znači, odabrali smo u međuvremenu 10 žena koje budu pomagale našim starim i nemoćnima i bolesnima u općini Bistra. Projekt mora krenuti sa 1.12. i evo sad smo u završnoj fazi i sve ide u dobrom smjeru. Koliko ih se prijavilo? Prijavilo ih se točno 10. Prijavilo ih se točno 10, bilo bi nam draže da ih je malo više, da imamo nekakvu rezervu, ali nadamo se da bude sve ok. Načelnik stožera civilne zaštite nije zadovoljan situacijom na području općine što se tiče broja zaraženih COVID-19. Mislim da su nam najveći problem privatna druženja. Fešte, rođendani, ne znam kaj bi više rekao, upozoravamo ljude stalno, molimo, prosimo, ali to se valjda nekom drugom događa, makar evo, imali smo prilike i umrli su nam tu neki ljudi i susjedi su na respiratoru, pa evo, molim još jedan put Bistrane, rekao su, zdržite se od privatnih zabava, fešti, to proslavite u krugu najuže obitelji, a nemojte zvati nikoga sa strane, jer ne samo da ćete zaraziti sebe, nećete zaraziti svoje stare i nemoćne. Općina Bistra je u cijelom mjesecu listopadu zabilježila 70 zaraženih, dok je u prvih 25 dana mjeseca studenog zabilježeno 119 slučajeva. Uslijed utjecaja pandemije, općina Marija Gorica bila je primorana na drugi rebalans proračuna. Neke smo stavke iz jednog stavke u drugu premostili, ali uglavnom nešto nam se proračun, ajmo reći, smanjuje, to nekakvih između 8 do 10%. Evo, hvala ti Bože, bez obzira na ovaj COVID-19, još sve to skupa nekak plivamo u tim vodama. Iako su proračunska sredstva smanjena, to nije zaustavilo predviđene projekte. Da se realizira energetska obnova društvenog doma u kraju Donjem. Danas je potpisan ugovor za dječje igralište u kraju Donjem. Ide raspisanje, ovih dana će biti raspisan natječaj za izgradnju, odnosno rekonstrukciju vodovodne mreže u kraju Donjem, što iznosi nekakvih 2 milijuna i 800 tisuća kuna. Također oblažemo sa kamenom u kraju 200 metara potoka. Realizirali smo ride on bike, odmorište za bicikliste u Trsteniku. Izgradnja semafora u Trsteniku, Gorički trg, vjerujte mi, asfaltiranje
Dubrovačke ceste od Bijele Gorice prema kraju. Ja ne vidim više koji projekat bi uopće mogli napomenuti, a da ga nismo realizirali. Nakon kraće pauze, strojevi su se vratili na Marija Gorički trg. Radovi se nastavljaju, to sam ja napomenula. Gorički trg je zapravo započeo s radovima, ali radi dana mrtvih, radi Sisveta, smo obustavili malo da ne bude to sve zatvoreno. Evo, strojevi su tu, gradnja se nastavlja dalje i uopće nema niti najmanje sumnje da sa 1.10. kako je potpisan ugovor da neće Gorički trg saživjeti i biti onako kako smo zamislili. U tijeku je i rekonstrukcija vodovodne mreže od nogometnog igrališta prema Vukovom selu, koja s godinama stvara sve više problema. Tako je, to je ta čuvena dionica gdje im puca 73. godine smo mi izgradili vodovodnu mrežu u Mariji Gorici i to je bila visoka zona, Brdovec, Selodvuči, onaj dio priče je bilo nizinska zona. I tad je to napravljen, taj vodovod. Mi svi znamo da se onda radili na poprečke po nekim tuđim parcelama, on se treba jednostavno izmjestiti u javnu površinu, odnosno u cestu, i da više ne bi imali takvih puknuća, da ne bi imali toliko gubitaka na potrošnji vode. Dodajmo da je općina donijela odluku da se od 1.1. vraća financiranje učitelja u produženom boravku, koje je bilo ukinuto zbog epidemioloških mjera. A napominjemo da će se u periodu od 28. do 31. studenog izvoditi građevinski radovi za potrebe semaforizacije pješačkog prijelaza kod DVD-a Trstenik. Općinsko vodstvo prezentiralo je vijećnicima prijedlog proračuna općine Dubravica za 2021. s projekcijama za 2022. i 2023. godinu. Vijećnici će na sljedećoj sjednici imati priliku ulagati izmjene i amandmane na proračun, koji ove godine neće pretrpjeti značajno smanjenje. Mi se nadamo da će se to do kraja godine, dakle, stabilizirati na neki način i da, bez obzira sad na COVID, da ćemo otprilike imati prihod sličan onome kao što je bio i 2019. godine, uz eventualno manje smanjenje, ali evo, nadamo se da će nam tu ipak i država na neki način pustiti dovoljno sredstava da možemo normalno funkcionirati mi kao jedinice lokalne samouprave. A šta će biti u 2021. Evo, vidjet ćemo, kažem, nadam se da neće biti nikakvih ustezanja. Ipak od tradicionalnih blagdanskih poklona za djecu i pomoći socijalno ugroženima neće se odustati. Mi smo svejedno osigurali poklon pakete za svu djecu povodom Svetoga Nikole, dakle za svu školsku i vrtičku djecu koja su na području općine Dubravica, dakle biti će im uručeni pokloni. Također osobama slabijeg imovinskog stanja s područja općine Dubravica, dakle, također ćemo podijeliti svakome po 300 kuna povodom božićnih i novogodišnjih blagdana. Dodajmo da je vijeće donijelo odluku o izgradnji novih grobnih mjesta na groblju u Rozgi. Još prije 12 godina općina Dubravica kupila je zemlju pored groblja u Rozgi, na kojem su sad stvoreni preduvjeti, te se pokazuje potreba za proširenjem i uređenjem novog dijela groblja. Mi ćemo uskoro raspisati javni poziv, dakle, za iskaz interesa, gdje će se vidjeti koliko trenutno imamo zahtjeva, odnosno potreba za izgradnjom grobnih mjesta, pa ćemo prema tome naravno onda i raspisati natječaj za izgradnju. Imat ćemo, evo, mogućnosti i izgradnje grobnica, izgradnje zemljanih grobova sa okvirom, jednostruki, dvostruki, čak i trostruke grobnice su u projektu. Tako da, evo, naravno sukladno interesu korisnika, mi ćemo to tako početi i graditi. Završetkom ovog projekta stanovnici općine Dubravica dobit će jedno od suvremenijih groblja na ovom području. Naravno, imaju mogućnost i svi ostali građani Republike Hrvatske, na kraju krajeva, kupiti ovdje grobno mjesto.
nešto za ljude koji su van područja općine Dubravice, nešto malo je ta cijena višlja, sukladno odluci općinskog vijeća, ali evo, vidjet ćemo naravno i dalje prema interesu kako će biti, pa ćemo se tako dalje i tome prilagoditi. U općini se nadaju da će natječaj za proširenje i uređenje novog dijela groblja biti raspisan već u proljeće iduće godine, a radovi bi trebali krenuti u ljetnim mjesecima. Završeni su radovi na petoj fazi obnove gotovo 300 godina starog župnog dvora u općini Dubravica, to je vanjsko žbukanje zidova koje je obavljeno prema strogim napucima konzervatora. Za ovu godinu je taj dio gotov, mi ćemo, naravno aplicirali smo za sredstva kod Ministarstva kulture u 2021. Očekujemo da će nam naravno opet biti dio sredstava iz troškovnika odobren kako bismo nastavili s radovima. U toj šestoj fazi planira se žbukanje iznutra, stolarija, dakle naravno ovisi o sredstvima koja će biti na raspolaganju, toliko će se u šestoj fazi napraviti. Namjera je da se u župnom dvoru napravi prostor za udruge i sastanke, te muzejski dio gdje bi bila izložena zavičajna zbirka. Imamo građu na našem području koju bi po meni kao muzejsku građu mogli tu izložiti i otvoriti za javnost. Naravno urediti i prostore kao što je podrum za nekakva eventualna druženja, udruga i slično. Dakle, staviti u neku funkcionalnu svrhu od koje će naravno imati koristi onda i cijela zajednica. Naravno i u turističkom smislu otvoriti da ljudi to mogu pogledati. Na zgradi župnog dvora preostalo je još urediti unutrašnjost i okoliš, a u općini se nadaju da će, ovisno o sredstvima, projekt biti završen kroz 2 do 3 godine. U nastavku pogledajte kako u vrijeme pandemije funkcionira muzej Brdovec. Otkrite na koji način općina Luka pomaže učenicima i studentima. Saznajte sve o projektu Zaželi koji na području općine Brdovec provodi udruga Ivana Perkovca. Što zbog smanjenja financijskih sredstava, što zbog nemogućnosti prisustva publike, Muzej Brdovec je u ovoj turbulentnoj godini uspio realizirati samo 20% planiranog programa. Ono što je problem, zašto nismo mogli realizirati neke od projekata, je značajno smanjenje sredstava i od strane Ministarstva kulture i od strane Zagrebačke županije. Naime, Zagrebačka županija je u muzejskoj djelatnosti smanjila sredstva na 1/4 i umjesto prvotno odobrenih 10 projekata, mi smo na kraju u drugom natječaju, u drugom krugu natječaja, mogli prijaviti samo 2 projekta i uspjeli smo osigurati sredstva, ali samo za 2 projekta od ukupno 10. Konkretno, mi smo počeli naš ciklus radionica u veljači ove godine i mi smo ga uspjeli završiti tijekom ožujka i nastaviti u 9. mjesecu, s time da se broj polaznika morao smanjiti zbog situacije. Zatim obavili smo istraživanje za publikaciju koja je u planu sljedeće godine, a radi se o publikaciji Brdovec i okolica u Prvom svjetskom ratu. Pa bi evo koristim priliku da pozovem eventualne kazivače sa područja Brdovca, Zaprešića i okolnih općina koji imaju saznanja da su njihovi preci sudionici rata, da nam se jave. Uspjeli smo obaviti i arhivska istraživanja, ali bilo je nešto problema, kažem, zbog situacije sa terenskim istraživanjima. Zatim, otkupili smo slike brdovečkog umjetnika Jurija Majkopeta, koji je poznat upravo po tome što koristi za teme i motive Brdovca. Nismo otkupili Mihovila Kršlina, to imamo u planu sljedeće godine. Programi koje nisu uspjeli ostvariti su oni koji uključuju publiku. A to su programi obilježavanja 500. obljetnice rođenja vojskovođe seljačke bune Ilije Gregorića koji je živio u Brdovcu. Program je bio zamišljen da se zapravo odvija u suradnji sa Posavskim muzejom iz Brežica i Muzejem seljačkih buna iz Stubice. Planirana su predavanja i stručni izlet putevima Ilije Gregorića. Nadamo se da će se taj program moći odviti sljedeće godine tijekom proljetnih mjeseci.
Zatim programi posjeta školskih grupa isto su morali biti odgođeni, a neki programi su odgođeni i zbog nedostatka sredstava, a to su programi restauracije, preventivne zaštite građe i arheoloških istraživanja. Neki programi održani su virtualno. Poput Dana muzeja, kad smo u suradnji sa osnovnom školom iz Šenkovca i dječjim domom iz Laduća, zapravo napravili virtualnu izložbu koja je rezultat virtualne radionice. Također 20.11. otvaramo na našim digitalnim platformama, na YouTube kanalu muzeja, na Facebooku i na web stranici, izložbu radova polaznika edukativno-kreativne radionice Muzeja Brdovec u prethodnoj sezoni. Svi se nadaju da će u 2021. sve ponovno doći na svoje, a Muzej Brdovec će ju započeti s programom Noći muzeja, koji će se održati digitalno. A tema je zadaće muzeja u uvjetima kriza. Prigodna tema upravo za ovu cijelu situaciju. Noć muzeja planira se za petak 29. siječnja. Od siječnja također počinje i naša suradnja sa udrugom Vladimira Malekovića, udrugom književnih i likovnih stvaralaca Brdovečkog kraja. Radi se o virtualnim radionicama i izložbama brdovečkih i zaprešičkih umjetnika. Nadamo se da će situacija dopustiti geofizička istraživanja na našem lokalitetu Laduć-Drenje i da ćemo uspjeti snimiti georadarskom metodom preostali dio terena, jer smo prije nekoliko godina snimili 8000 kvadratnih metara, a ostalo je snimiti još 14000 kvadratnih metara, kako bi se znalo što se zapravo nalazi, kakve su strukture pod zemljom na našem nalazištu i kako bismo uz pomoć tih snimki mogli planirati daljnu eksploataciju nalazišta. Već dugo se radi na otkupu zbirke Vranicani, a u sljedećoj godini planira se transkripcija i prijevod kuharice koja je pisana gotičkim stilom na njemačkom jeziku. Općina Luka i ove godine dodijelila je stipendije i to za 10 studenata u iznosu od 500 kuna mjesečno te za 12 učenika u iznosu od 350 kuna. Tako da smo dobili prijave za 10 studentskih i to smo podijelili, znači to nije bilo točno je koliko smo ga predviđali, toliko se javilo studenata, ali za učeničke predviđenih 12 javilo se 24 smo imali prijave. S time da 6 prijava je bilo kompatibilni, znači brat i sestra, a po našem pravilima ne mogu iz jedne familije dobiti. Tako da su 6 je otpalo, a 6 je nije dobilo za sad stipendije. Još jedna dobra vijest za učenike je da radovi na novoj školskoj zgradi napreduju brže od očekivanog. Svjedoci smo da se radi subotom i nedjeljom, čak i praznikom, jer bi htjeli što prije završiti, čak se nadaju i prije roka. Mada, evo, naše mišljenje je da nekada se završi malo kasnije, ali da bude kvalitetno, a vjerojatno bude. Svaku srijedu imamo koordinaciju sa nadzorom, sa izvođačem radova, sa projektantom i za sad nismo naišli na neke veće probleme. Ovakvom dinamikom radova možemo biti gotovo sigurni da će osnovnoškolci iz Luke u idućoj školskoj godini nastavu pohađati u novoj školskoj zgradi. Izgradnjom dviju dionica nogostupa na području općine višestruko će se pojačati sigurnost pješaka u Luki. To nam je jedan od najbitnijih projekata za sigurnost naših mještana. Svi znamo da je promet kroz naša mjesta dosta agresivan, da imamo neodgovornih vozača i da je nogostup vrlo bitan element za neku veću sigurnost. Tako da smo mi krenuli u izgradnju nogostupa prema Žencima i izgradnju nastavak prema Pluski. Među 6 pristiglih ponuda za dionicu prema Žencima izabran je najpovoljniji izvođač radova. Cijena od 900 i nešto tisuća pa do 1.195.000. Izabrali smo najpovoljniju od 905.000 kuna plus PDV, znači cirka 1.200.000. Sad traje procedura provjera dokumentacije, to je sve po zakonu, koje traje cirka mjesec dana. Pa evo, ako to sve dobro prođe, uskoro bi se mogli početi s radovem i normalno kakve budu i vremenske prilike.
Uskoro će izaći i natječaj za dionicu prema Pluski, a dodajmo da je nogostup prema Žejincima financiran uz pomoć Zagrebačke županije, koja je sudjelovala s 500.000 kuna. Odlična vijest za stanovnike je i potpis novog ugovora sa ZET-om, kojim se vozni red buseva neće mijenjati. Jezda je cijena malo viša od prošle godine, ali mogu mještani biti mirni, pošto čuo smo neke priče da ljudi ne bude ZET, ne bude ovo, ne bude ono, ali evo, stvarno smo uspjeli u razgovoru sa direktoricom ZET-a dogovoriti jednu cijenu od 540.000 kuna godišnju koje općina izdvaja. Jesu to veliki novci za općinu, ali prijevoz kvalitetan je, nema cijenu. Tako da smo išli na neke stvari, smo morali malo u proračunu rebalansom promijeniti, tako da smo uspjeli potpisati ugovor i mogu mještani mirno se voziti i dalje. U planu im je još do kraja godine postaviti vrata i prozore na zgradi DVD-a Luka prije nego iduće krenu s uređenjem unutrašnjosti. Zbog nemogućnosti održavanja svojih programa, udruga Ivana Perkovca u veljači i ožujku je aplicirala na nekoliko natječaja Europskog socijalnog fonda, a sad im je odobreno 557.000 kuna za provođenje projekta Zaželi, žene kao stup društva. Često nas nazivaju ženska udruga. Želimo se u sljedećih 18 mjeseci baviti humanitarnim radom. Najprije zaposliti 6 žena. To su uglavnom teško zapošljive žene ili žene koje dugo vremena nisu mogle zasnovati radni odnos. A svaka ta žena bi brinula o 6 krajnjih korisnika, dakle osoba starije životne dobi na području općine Brdovec. Smatramo da je ovaj projekt potreban, on nije provođen na našem terenu. Mi smo sa velikim entuzijazmom pristupili svim pripremama i svim provedbenim pravilima koje moramo pripremiti kako bismo od 1. siječnja mogli sa 6 žena koje se jave na natječaj zasnovati radni odnos. Za sad su zaprimili samo 3 prijave žena koje će na ovaj način pronaći zaposlenje na 12 mjeseci. Žene će dobivati potpisati ugovor o radu, dobivati plaću. Njihov zadatak je brinuti o krajnjim korisnicima na način pomoć u kući. Što znači? Pomoć oko kuhanja, pomoć oko pospremanja, eventualno znači nešto izvan kuće, pomoć prilikom apoteke, odlaska u apoteku, u trgovinu. Znači sve ono što je recimo jednom starijem čovjeku malo teže samostalno izvesti, pogotovo ako živi sam. Žene će imati i priliku proći besplatnu edukaciju za gerontodomaćice, što će im biti upisano u radnu knjižicu. Dodajmo da su oglasi objavljeni na web stranicama udruge i općine te burze rada.